Evo, dobro jutro još jedan put svima. U ovo kišno jutro malo ćemo naći temu koja je možda i izlizana u javnom prostoru, ali mislim da je dovoljno još aktualna, jer se tiče svih Zagrepčana i dalje je to u fokusu javnosti, jer ništa se nije značajno promijenilo u ovom javnom prostoru, pogotovo u djelovanju javnog zdravstva u gradu Zagrebu. Evo ga, iza nove godine 2913 Zagrepčanki i Zagrepčana ostalo je bez svoga liječnika opće prakse u vrhuncu respiratornih infekcija, u sezoni gripe, bujanja COVID-a. Ljudi su ostali bez svojeg izabranog doktora. Većina njih je o tome doznala najčešće iz medija. Nažalost, ne iz sustava, nego iz medija. U medijima ono što se pojavilo je, pojavilo se prebacivanje krivnje između grada Zagreba i ministarstva. Ja ću se malo ovdje možda i osvrnuti na to, ajmo budimo iskreni, ministarstvo ima puno svojih grijeha, ali jedan od ovih grijeha nije ovo zatvaranje ordinacija, jer ordinacijama i primarno zdravstvenom zaštitom u gradu Zagrebu, kao i gradskim zdravstvenim ustanovama, upravlja isključivo ko županija, grad Zagreb, i grad Zagreb i Gradski ured za zdravstvo i socijalnu skrb. Konkretno u ovom slučaju i stranka Možemo i SDP izabrali su sve članove upravnog vijeća doma zdravlja konkretnog i ravnatelja, kao što rade i u svim domovima zdravlja u gradu Zagrebu i bolnice Sveti Duh. Ovo pokazuje s druge strane jedan ozbiljan deficit nove gradske uprave za zainteresiranosti za zdravlje građana grada Zagreba. Vidjeli smo da njim to nije u fokusu djelovanja, već kod samog formiranja tog novog i preustroja gradske uprave, gdje gradski ured za zdravstvo je postao mega ured, gdje je zapravo objedinjeno veliki broj djelatnosti i fokus ovoga interesa gradske uprave koje nužno ne odgovaraju stvarnom stanju na terenu. Ono što mene žalosti je i da je gradska uprava, evo konkretno gore u Hrvatskom saboru, nije bila zainteresirana za unapređenje primarne zdravstvene zaštite. Ja kao dio većine sam imao prigovore i ja sam protiv ove reforme što se tiče na primarnu zdravstvenu zaštitu. Grad Zagreb podržava objedinjavanje svih domova zdravlja u jedan dom zdravlja. Napravit ćemo Zagrebački zdravstveni holding koji će imati preko 2000 zaposlenika. Sada ne funkcionira sustav, a kako će funkcionirati kad ćemo dobiti najveći zapravo zdravstveni holding u cijeloj državi? Nažalost, gradska vlast nije protiv tog prijedloga ministarstva, ja osobno jesam.